Ovako izgleda ovogodišnji advent u povijesnoj jezgri grada. A ovo je bogati gruški zimski festival. Iako se i ove godine uložilo u božićni ugođaj cijeloga grada, odlučeno je kako će glavni gruški trg na božićne ukrase ipak morati pričekati sljedeću godinu. Mislim da je sramotno zato što bi ova kućica i ovaj tu dio trebao biti dio zimskog festivala. Ako nije okićeno, mislim da je to sramotno. Da je okićeno Lapad, je okićen grad, je okićen Gružni, ovo malo nešto što je okićeno u parku, mislim da zaslužujemo više, jer mislim da bi više ljudi bilo, jer bi bio neki bolji ugođaj i sve, a ovako smo prepušteni sami sebi. Na ovu temu su, kako navode, kontaktirali i grad Dubrovnik kako bi došli do odgovora gdje je nastao problem. Kontaktirali smo grad Dubrovnik, na što smo oni odgovorili da ove godine se nema dovoljno sredstava da bi gruž bio okićen. Nije. Onda ne možete staviti to kao dio zimskog festivala ako nemate dovoljno novaca, da sve bude na jednakom nivou. Ako može biti Lapad okićen i grad, što ne bi mogao biti gruž. Prethodnih je godina na ovom mjestu bio veliki bor, ukrasi, drveće je bilo osvjetljeno i gruž je zračio božićnim duhom. No ove godine su se i ljudi počeli pitati tko je ukrao božić u gružu. I svima je to čudno i svi se pitaju zašto je to tako i pitaju nas kao zašto nije okićeno, a šta ćemo mi reći, nego ljudi iz grada su rekli da nemaju novaca, zato mi se moramo pomiriti s time. Pa smo iz prve ruke provjerili kako posjetitelji jedne jedine kućice gledaju na nedostatak božićnog duha u ovom dijelu grada. To je veoma sramotno. Tijekom Božića bismo željeli imati više božićnog duha. Prvi put posjećujem Dubrovnik i to doista nedostaje. Bilo bi lijepo kad bi bilo glazbe, osvjetljenja. Sramota je. Voljela bih da je više svega, nažalost nije uopće uređeno za Božić. Božićni duh bi trebao biti svugdje, ne bi trebali birati gdje će potrošiti više novaca. Uvijek je uređeno, ne znam zašto su ga odlučili ove godine ne urediti. Pa ovo je više nego sramota. Možete vidjeti da je cijeli naš gruški trg prazan, da nema ove ekipe sa kućice koja je nekako, mislim, prelijepo je okitila kućicu. Ovo bi bila depresija. Znači, zimski festival, božićni zimski festival u svakom dijelu grada sliči na nešto osim u gružu. Katastrofa, kao da smo zadnja rupa nasvirali. To nije u redu prema gružu. Ovdje sva djeca koja stoje prolaze i ne mogu vidjeti bor. S kućice dodaju kako im je ovakva odluka grada smanjila prihode. A hoće li grad dogodine imati više sluha za gruž, preostaje tek vidjeti.